Jedne sa dvije napravi. Daj, daj, odmah tu čarapu. Pomaži jaj me. Nemo ni samo to reći. Nemo reći da se ostavim. Nemo ni samo to reći. Nemo reći da sam stinja, da sam stinja čarapu pezla. Please, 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 please. Kad je ugašen, kod isključenja da radi, jel? To je ono prve postavke osnovne.